novotjednoj emisiji Školska liga donosimo vam prilog o trećem memorijalnom nogometnom turniru Drago Parač održanom u Zagrebačkoj Dubravi i razgovor s novim trenerom košarkaškog kluba Furnir. U organizaciji nogometnog kluba Dubrava Team Kabel prošli tjedan održan je tradicionalni treći memorijalni turnir Drago Parač, odigran u sjećanje na prerano preminulog dugogodišnjeg istaknutog člana koji je početkom 90-ih godina u vrijeme najvećih uspjeha kluba obnašao dužnost predsjednika i zasigurno je bio najzaslužniji za ulazak kluba u prvu hrvatsku nogometnu ligu u sezoni 1993-94. Iako se borio s teškom bolesti, Drago nikada nije napuštao klub, već je svojim savjetima i dobrim raspoloženjem utjecao na pozitivan tijek u razvoju kluba. Ostaće u sjećanju kao jedan od najznačajnijih ljudi u razvoju kluba i svim njegovim uspjesima. Malo je poznato da je upravo Drago Parač postavio novi identitet kluba kroz ljubičastu boju koju Dubravaši i danas ponosno nose travnjacima Hrvatske i Europe. Turnir je s 5 drugoligaških momčadi bio nešto kvalitetniji nego prijašnjih godina, kada su nastupali i treće ligaši, koji zbog trenutne situacije oko COVID-a nisu nastupili. Na turniru su se okupila 4 zagrebačka drugoligaša, Dubrava, Kustošija, Hrvatski dragovoljac i Sesvete, te Opatija. Emisiju počinjemo s trenerom ljubičastih, koji je zadovoljan dosadašnjim dijelom priprema i osvojenim turnirom. Pripreme su prošle u najboljem tijeku. Najbitnije je da su nas evo i ozljede u pripremama zaobišle. Tako da to sve govori da smo nekako dobro pogodili intenzitet samih treninga. A što se tiče turnira, evo, drago mi je da smo opet osvojili turnir, da smo obranili turnir. Jer znamo da prošle godine isto Dubrava, jel da, koliko se sjećam, isto osvojila turnir. Tada smo nastavili taj nekakav pobjednički niz. A što se tiče nekakvih igra, rezultata, ne bi nekakvu euforiju radio. Znamo da što nas čeka za 2 tjedna, prvo kolo protiv Junaka. Kažem, evo, to sam stalno govorili, ja bih mijenjao sve ove pobjede i prvo mjesto turnira za tu jednu pobjedu protiv Junaka prvog kola. Dobro smo evo napravili pripreme. Utakmice na turniru odlično su nam dobro došle s jakim ekipama, znači sa sve drugoligaškim momčadima. Na kraju krajeva nekako se to iskristaliziralo. Neću reći sad prvih 11, ali pokazalo se, vidjelo se, znači da smo nekako i dobro nadomjestili odlazak Dragana Juranovića. Ja se nadam da ćemo takvu realizaciju zadržati, takav nivo igre. Mogu samo reći isto što se tiče ekipe, momčadi i igrača. Ovo nam nekako mora biti nekakva vodilja, smjernica za dalje, znači kako trebamo nastaviti dalje, trenirati i raditi. Malo što kažem o ovom memorijalnom nogometnom turniru, općenito značaj za vas i za ekipe koje su bile ovdje na ovom turniru prije početka drugog dijela. Dobro, značaj je veliki. Znamo da je turnir posvećen bivšem predsjedniku koji je uveo nogometni klub Dubravu, prvu HNL, kog se ja sjećam 93. tako ne 93-94. Lijepo je normalno pobijediti na svakom turniru, znači bilo kojem, tako da i ovo puno nama znači kao domaćinu, kao organizatoru, da smo osvojili taj turnir. Tako da, normalno da je lijepo pobijediti. Lijepo je pobijediti, to je prirodno kod čovjeka da teži uvijek prema pobjedi. I ja se nadam da ćemo tim ritmom, tim nekakvom željom, voljom nastaviti dalje. Zbog neispunjavanja uvjeta za licenciranje nogometnog igrališta na Klaki, Dubravaši sve svoje domaće utakmice igraju van Dubrave, što je itekako veliki problem kako za igrače, tako i za upravu kluba. Pa dobro, ja pokušavam sa igračima nekako najviše imati tu temu što se tiče baš ovoga struke, znači nogometa. Ja bih to prepustil upravi kluba, znači te političke stvari, ta politička pitanja. Sigurno da je hendikep što ne igramo na domaćem terenu, stalno, znači kao svaku utakmicu smo kao gost. Sigurno da to i utječe možda na određene rezultate. Ipak je ljepše igrati na svom terenu i pred svojom publikom. Ja vjerujem kad bi mi tu
bili kao domaćini na Klaki, kad bi se to izrealiziralo sve, da bi, ja vjerujem da bi to bilo od 500 do 1000 ljudi ovoga, i to bi nam puno značilo i nekakav normalno igračima nekakav motiv više kad bi strčali pred punu tribinu tu na Klaki. Ja se nadam da će to u budućnosti ovoga brzo biti, jer ako neće biti, morat ćemo se dalje ovako seljakati, a ništa, nama je, na meni i na igračima je da dalje radimo i da odrađujemo to kako na najbolji mogući način. Eto. Sport, sportaši, klubovi, treneri su se našli u jednoj posebnoj situaciji u kojoj se nikad nisu našli u ovoj krizi pandemije koronavirusa. Kako ste vi to prevladali, kako ste trenirali i nešto to? Pa dobro, je, situacija je baš vrlo nekako specifična, ali kako svi, tako i mi moramo se prilagoditi tome i nekako što brže priviknuti na nekakav novi nekakav život koji nam je nametnut. Nadam se da će to što brže proći i da ćemo doći u nekakvu normalu. A kako je utjecao na nas, evo vidite i sami da za zadnja 4 kola u 2 tjedna poslije one dobre serije od 3 pobjede i jednu nerešenu, tako da ostavila je posljedica, sigurno ostavila posljedica ovoga za nas. A evo, drago mi je da je da evo može i mladež i niži rang klubovi ovoga početi od prvog, drugog sa trenizima i ja se nadam da će to ovoga kako vrijeme ide da će to sve normalizirati. Samo za kraj očekivanja od nastavka prvenstva? Sad, poslije ovoga sigurno da će biti velika očekivanja. Ja samo kažem, treba spustiti loptu ovoga na zemlju, treba ići dalje nastaviti ovako raditi, a normalno da se nadam da ćemo. Ja sam sam sebi nekako cilj postavio biti među prvih 8 ekipa. Ja se nadam, mislim da tu kvalitetu imamo i vidjet ćemo. Eto, samo da nas ozljede zaobiđu i ja se nadam da više nećemo imati problema ni sa koronom, ni sa samoizolacijom i tako. Uprava kluba trudi se osigurati najbolje uvjete igračima za treniranje i natjecanje. Ali još uvijek nije riješen problem tribine, zbog koje Dubravaši već drugu sezonu igraju službene utakmice van Dubrave i zbog toga je prisutna sve veća nervoza i nezadovoljstvo članova kluba, igrača i navijača. Glavni sponzor i bivši igrač kluba Ivan Topčić je uz predsjednika Roka Ivanovića najzaslužniji za odlične rezultate ljubičastih, razočaran što do sada još nije izgrađena tribina. Upućuje apel gradu da se situacija s tribinom riješi i da napokon Dubravaši igraju domaće utakmice na Klaki. Je, dakle, nakon evo druge sezone u drugoj nogometnoj ligi Hrvatskoj, nismo znali da je tako teško biti gost u svakoj utakmici. To je zaista obeshrabrujuće i mi evo već pomalo gubimo i na elanu. I ako stvarno ovih u 6 mjeseci sljedeći ne napravimo tribinu i ne počnemo igrati na svom igralištu, svako daljnje nastupanje u drugoj ligi nema smisla. Mi se nadamo da ćemo to ipak uspjeti, da će grad izvršiti obećanje koje je dao već prije 2 godine i da će tribina biti izgrađena. Dio grada sa 120.000 stanovnika, sa jednim jedinim, u stvari dva terena u gradu koja jedina mogu zadovoljiti igranje u prvoj ligi, Kajzerica i Dinamo stadion, zaslužuje da se na istoku grada sa Dubravom 120.000, Sesvetama još 100.000 stanovnika dobiju stadion koji može reprezentirati nogomet na ovom dijelu grada. Nadamo se da će to biti realizirano. Zato smo digli glas, želimo i tražimo pomoć od grada da realizira ono što i već ima u svom planu donešeno. Izgradnja tribine na sportsko-rekreacionom centru Grana Klaka. Poražavajući je podatak da eto baš današnji suparnik nogometni klub Opatija isto nema stadion. Dva kluba jedina od prvoligaša i drugoligaša koji nemaju stadion. Posebno vi koji radite odlično s mladima, 500 mladih je tu, igrate utakmice na stranom terenu, pa kako i u toj situaciji gledate? Opatija će izgleda dobiti svoj stadion, kako smo sa našim sportskim prijateljima razgovarali, oni imaju velike ambicije i oni će to izrealizirati. Šteta i žao nam je što to u gradu Zagrebu nije moguće na lakši i kraći mogući način učiniti. No mi smo sigurni da ćemo u tome uspjeti, jer sve ovo što činimo, što zadnjih godina realiziramo na ovom sportskom centru sa 520 mladih ljudi koji gotovo svakodnevno sportski se aktivno sudjeluju i
u psihofizičkom smislu napreduju i na sportskim terenima. Danas je vrlo važno da čovjek ima mogućnost sportski se razvijati. Mi ovdje se u tom smislu trudimo i nadamo se da će to biti realiziran. Grad Zagreb je prije 3 godine pokrenuo proces izrade projektne dokumentacije, koja je napokon i završena. Ali kao i skoro svaki projekt u Hrvatskoj, treba duže vremena nego što je potrebno da se realizira. Mislim da će ipak biti. Mi evo tražimo od gradonačelnika da se s njim nađemo, da znamo i raščistimo na čemu smo, hoće li se to na kraju realizirati. Sve je spremno, sve je dokrajčeno, gotovo, dokumenti su i projekti napravljeni. Plan gradski je donesen da sportska tribina na sportskom rekreacijalnom centru Grana Klaka je planski, financijski izrealizirana, donesen je plan i nema nikakve zapreke da se počne raditi tribina. U današnjim medijima je izašla informacija da u slučaju ako se ne napravi tribina da nećete nastaviti, odnosno da nećete igrati drugu ligu dalje. Pa da, mi ozbiljno razmišljamo o tome, jer zaista nema smisla ovako dalje. Nema smisla jer jednostavno seljakat se sa svakih pola sezone sa jednog strane grada na drugu stranu je obeshrabrujuće, nije dobro, ne osjećamo se dobro, ne postižemo rezultate koje možemo postizati, nemamo dobru situaciju za razvoj kluba i ozbiljno razmišljamo o tome da istupujemo iz lige, jer ne igrati na svom stadionu, na svom igralištu nije moguće se razvijati. Gradska četvrt Dubrava, općenito Dubrava, zaslužuje takav jedan stadion s tribinom, jer hvalimo se da je Dubrava najolimpijskija četvrt u Hrvatskoj, pa samim tim i nogomet koji je perjanica tog sporta mora zaista dobiti taj stadion, dobiti kvalitetne uvjete, ne samo seniori, nego i mlađe kategorije. Da, mi se nadamo čvrsto da će to biti izrealizirano i isplanirano i riješeno, da će tribina biti sagrađena. Mi evo i na ovom turniru vidimo koliko je gledatelja u ovakvim situacijama kada željni su utakmica, željni su. Mi u Dubravi imamo tradicionalnu dobar odnos sa gledateljima, podržavani smo sa njihove strane, oni žele gledati utakmice na svom igralištu, puno je tu roditelja angažirano, ovaj dio grada i ova sportski centar je zaista predivno mjesto za bavljenje sportom i kad dobijemo tribinu mislim da će vrlo kratko vrijeme proteći od toga da odemo u prvu ligu i da napustimo ovu drugu ligu. Čekamo samo tribinu. Memorijalni turnir na Klaki u Dubravi igra se u spomen na bivšeg istaknutog člana i predsjednika NK Dubrava Tim Kabel, koji je preminuo 2018. godine. Na ovogodišnjem turniru nastupilo je 5 klubova druge hrvatske nogometne lige, a uz domaćina Dubravu Tim Kabel igrali su Sesvete, Kustošija, Hrvatski dragovoljac i Opatija. Evo, prije 2,5 godine naš dragi predsjednik, bivši predsjednik Drago Parać napustio nas je i mi smo evo poradi toga njemu u čast napravili ovaj već treći tradicionalni turnir. I nadam se da evo on odozgor to gleda i sretan je da je na ovakav način Dubrava to napravila i da su ovakve eminentne ekipe došle danas i odigrati ovaj turnir u čast Dragi Paraću. Drago Parać je sa svim argumentima ove tvrdnje koje ću sada izreći zaslužio u najmanju ruku ovaj turnir, jer to je čovjek koji je na kraj kraja dao cijelog sebe u svakom pogledu, znači financijski. Ma, Drago Parać je evo vratio Dubravu danas di je na jedan način kada je došao zajedno s nama prije 8 godina. Treći memorijalni turnir, osvojili ste ga, čestitamo na prvom mjestu, pokazali ste zaista odličnu igru, veliku kvalitetu.
konkurencija na turniru je zaista bila velika. Očigledno da ste u pripremi za nastavak prvenstva dobro odradili pripreme zajedno s trenerom i igračima. Apsolutno, igrači, treneri, uprava, evo došli su nam par pojačanja, par dobrih, vrlo dobrih igrača. Isto tako vratili su nam se neki ozlijeđeni igrači koji nisu prošle godine nastupali i evo samim tim mi smo na ovom turniru pokazali da sa ovakvom ekipom danas koju imamo možemo u ovom drugom dijelu prvenstva napraviti jedan dobar iskorak. Isto tako sad bi iskoristio bi ovu priliku zahvaliti ekipama koje su bili na ovom turniru, a to su prvenstveno Opatija koja evo 4 puta dolazila iz Opatije da bi odigrala 4 utakmice, isto tako naši sportski prijatelji sa istoka Sesvete, sa zapada Kustošija i Dragovoljac. Tako da evo to su ekipe koje stvarno u drugoj ligi kotiraju vrlo visoko. Evo mi smo među njima, znači 5 ekipa. Neizbježno pitanje i predsjedniku kluba. Kad će tribina na Klaki? Je, nažalost, evo moj prethodnik, naš generalni sponzor i dopredsjednik je rekao sve i nadam se da će u gradske vlasti na čelu sa našim gradonačelnikom, ja sam siguran zapravo da će oni to ispoštivati, evo, s obzirom da su sad cijela dokumentacija je gotova i ne vidim da za mjesec, dva ne počinju ovdje radovi, imamo i obećanja neka, tako da ja sam siguran da ćemo drugi dio, zapravo sljedeće prvenstvo igrati na Grana Klaki. Očekivanja od nastavka prvenstva, što očekujete u nastavku prvenstva? Malo prije sam rekao da s obzirom na ovom turniru što su pokazali naši novi igrači koji su pridošli, znači pojačanja i ovi koji nisu igrali, a bili su ozlijeđeni, vrlo, vrlo dobro su se spremili i siguran sam da ćemo mi u drugom dijelu igrati vrlo zapaženu ulogu. Gosti iz Opatije ne propuštaju dolazak na memorijalni turnir u Zagreb, koji se odlično uklapa u pripremni period, a posebno u elementima uigravanja taktike i kolektivne igre za nastavak drugog dijela druge nogometne lige. A mislim da smo radili jako dobro, čvrsto i dosta naporno, skoro 2 puta dnevno, s time da smo prva 2 tjedna radili isključivo na kondiciji i snazi, a ova zadnja 2 tjedna, zahvaljujući Dubrovi koja nas je pozvala, tim se zahvaljujem na ovaj turnir, imali smo i niz utakmica koje smo odigrali. Prošli tjedan smo odigrali 4 utakmice, ovaj tjedan smo odigrali 3 utakmice, tako da su igrači malo iscijeđeni, pa ćemo im dati 2 dana malo odmora, pa onda opet nastavljamo na zadnji tjedan gdje ćemo uigravati ekipu. Kako vam se uklopi ovaj turnir i kako ste zadovoljni s ovim turnirom, kvalitetom, a i organizacijom? Pa sjajno, bilo je čast igrati sa ovim ekipama koji već dugo godina igraju ovaj turnir. Nadam se da će nas pozvati i druge godine. Evo, nadam se. Vi ste uz nogometni klub Dubrava Tin Kabel jedini klub koji nemate svoj stadion. Kako gledate na to i vaše mišljenje? A nažalost, to je dugoročan problem koji se obećava već 15. godina. Nadamo se da će se konačno nešto pokrenuti sada zamjenom gradonačelnika, nema pojma, ili ovim istim ako ostane. Uglavnom, gradsko vijeće je dalo odobrenje da se gradi stadion. Evo, sve je znači sad na gradu. Ipak su oni vlasnici i nosioci tog objekta. Evo, do početka drugog dijela ili nastavka prvenstva, što još slijedi i što očekujete od nastavka? Od nastavka očekujem da ostanemo u ligi, ipak smo mi Novajlije. Bez obzira što smo jako puno bodova osvojili, mi smo Novajlije, pojačat ćemo se, još će 2 imena doći. Tako da nadam se da ćemo ostati u sredini tablice, to je naš cilj. Prošli tjedan je došlo do smjene trenera u košarkaškom klubu Ciboni i košarkaškom klubu Furnir, koji u nastavak sezone kreću s novim trenerima. U košarkaški klub Furnir došlo je poznato košarkaško lice i nakon odlaska Vladimira Krstića, novi trener Furnira je 46-godišnji Šibenčanin Jeronimo Šarin.
Nakon bogate igračke karijere, Šarin je svoj trenerski zanat odrađivao na klupi Šibenke, koju je doveo na prag ABA lige, a radio je na Kosovu, u Albaniji i Libanonu. Pa, košarku sam počeo trenirati kao dijete u 4. razredu osnovne škole, legendarne Lepe Šarić u Šibeniku. U prvu ekipu Šibenka sam ušao od 91. godine, ratne godine, i do 2000. godine sam igrao u Hrvatskoj za Šibenku i za Zagreb. A nakon toga 7 godina vani u Francuskoj, 3 godine u Turskoj, u Belgiji, Austriji, Češkoj. 2007. završio karijeru, od tog dana sam radio sa djecom prve 3 godine i nakon toga sam postao profesionalni trener. Eto, veliko iskustvo kao igrač, a kao i trener, ali recimo još i o trenerskoj karijeri, gdje ste sve radili? Pa, trenerska karijera, nekako na tom početku sam stvarno želio početi od onih najmlađih kategorija, da prođem sve, tako da sam kroz osnovnu školu, kroz omladinski pogon Dražen Petrović, prošao sve te mlađe kategorije do juniora. I nakon toga sam zajedno s svojim prijateljima preuzeo Šibenku koja je bila u bankrotu i vratili je nazad na stare slave. Došli skoro do ABA lige 2015. godine, međutim radi pomanjkanja financijskih sredstava klub je od toga odustao. Nakon toga sam otišao na Kosovo, bio trener Prištine koji smo igrali FIBA Eurocup. Još jedan puta na Kosovo, Libanon i evo me sada, vraćam se nazad u Hrvatsku, u Dubravu Furnir. Šarin je debitirao na klupi Furnira na gostovanju u Zaboku u sklopu četvrtfinala Kupa Krešimira Ćosića, koje je odlično odradio i uvjerljivom pobjedom najavio ozbiljan i kvalitetan rad. Pa ja bih prvo zahvalio kolegi koji je bio ispred mene jer je ostavio ekipu koja je stvarno izuzetno fizički spremna. Jednostavno to je tako, trenersko poslu u jednom trenutku ne ide i desu se te promjene. Ja sam pokušao implementirati nekakve moje zamisli i igrači su to dobro primili i već se na toj prvoj utakmici vidjelo da to nekako bolje funkcionira nego što je funkcioniralo. Ušli smo u to polufinale kupa, nakon 20 godina Dubrava ponovo to igra. Sada ćemo vidjeti, naš je primarni cilj i dalje ostati u toj Premier ligi. 14 utakmica ispred nas, pokušat ćemo sve napraviti da to ostvarimo na šta bezbolniji i šta jednostavniji način. Nekako mi je samo želja da svi igrači ostanu zdravi i da ovako budu pratili ko što prate do sada, mislim da ne bi trebalo biti problema. Kako ste zadovoljni s trenutnim rosterom igrača i koji je prioritet u vašem radu što se tiče individualnog rada, a također i kolektivnog? Pa, roster je takav kakav je, s obzirom na budžet Dubrave, teško je očekivati nešto više. Jednostavno, prihvatio sam taj posao, ne bojim se nikada nekog izazova. Ova momčad je izazovna jer nema puno iskusnih igrača, osim Luke Pandurića koji ima iskustvo igranja ove lige i nema baš puno igrača koji imaju neko iskustvo igranja ove lige. Imamo dva relativno nepoznata stranca, Tremaine Isabella i Afrikanca Makur Pu. Tako da, atletski su dosta dobri, dosta brzi i za sada slušaju nekakve zamisli koje ja govorim. Ta dva, tri mlađa igrača, Jerković, Vujić, vjerujem da će, što je nekakav moj zaštitni trademark, da uvijek neke mlade igrače izbacim, kako u Šibenci, tako i u svim klubovima koji sam bio. Nadam se da će profitirati kroz taj individualni rad sa mnom i da će do kraja sezone imati malo zapaženiju ulogu nego su imali do sada. Naravno, za to sve treba dosta rada, odricanja. E sad vidjet ćemo, idemo utakmicu po utakmicu, trening po trening i gdje nas put donese. Pitali smo trenera kako je zadovoljan s trenutnim rosterom ekipe i ima li potrebe i želje za dovođenjem pojačanja u momčad. Nije čest slučaj da u Dubravi igraju stranci, eto, dva stranca i kako ste rekli. U početnim utakmicama su bili ona malo možda samo zatimni, međutim, eto, u Zaboku su pokazali jedan određeni kvalitet. Pa stvarno to je svoje trenerskoj karijeri, pogotovo ove zadnje 4 godine imao sam dosta iskustva raditi s tim američkim igračima. I u igračkoj karijeri sam dosta s njima igrao, jednostavno, čini mi se da ima nekakav nešto u meni ima da znam ući u njihovu glavu, tako da sam iskoristio ono što mogu, ono što oni znaju i pokazali su da su to igrači na koje se može računati. Jasna stvar, vjerojatno bi svi bili sretni da je ovdje 10 ili 12 momaka iz Dubrave, ali jednostavno tako je kako je.
možda se u nekoj budućnosti sustavnim radom i dođe do toga. U ovom trenutku njihova je uloga tu da pomognu Dubravi, da Dubrava ostane u prvoj ligi. Za sada moj i njihov odnos je super i nadam se tako i nastaviti. Pitali smo trenera koji su prioriteti u njegovom radu s Dubravašima u cilju unapređenja igre, kako individualno, tako i kolektivno. Igrali ste na vrućim terenima, pa također i kao trener. Dubrava isto ima svoje gledatelje. Kako se vi eto, u ovoj situaciji osjećate kad se igraju utakmice pred praznim tribinama? Pa ja bih rekao da je košarka bez gledatelja kao juha bez soli. Znači, stvarno, pogotovo ti sredine kao što je Šibenik, Sinj i Dubrava, čuo sam, imao sam priliku da igram tu u ovoj dvorani. To stvarno fali. Nije to ista košarka, nije to i taj adrenalin koji se budi kod igrača kad je dvorana puna. To stvarno daje još jednu dodatnu draž. Ali kad se sve pogleda s obzirom na situaciju u svijetu, mislim da je bolje da se igra ikako nego nikako. Nadam se da će ova situacija sa COVID-om šta prije biti gotova i da će se publika ponovo moći vratiti u dvorane i da uživa u ovom sportu. Slijedi polufinale Kupa Krešimir Ćosić i nastavak prvenstva. Kakvi su planovi u tom smjeru i kakva su očekivanja? Eto, kako ste rekli, nakon 20 godina košarkaški klub Fornir je ponovo u polufinalu Kupa. Što pripremate, odnosno što očekujete od te utakmice koja se igra na Gripama u Splitu i kako teku pripreme? Pa definitivno od ova četiri kluba koji su ušli u Final Four, Dubrava je, ajmo reći, outsider. Mi ćemo pokušati sve što možemo da pružimo šta jači otpor, iskoristiti nekakve naše prednosti i nadam se da jednom dobrom rezultatu sad. S obzirom na kvalitetu Splita, ove godine su možda uložili više nego ikada u zadnjih 10 godina. To će biti vrlo težak zadatak, ali onako laički kad bi neko gledao, ako ih je mogao dobiti Zabok, koji smo mi dobili skoro 20 razlike, neke šanse imamo. I tako ćemo se ponijeti, dat ćemo sve o sebe, pokušat ćemo igrati utakmicu da dobijemo i ujedno vježbati neke stvari koje nam trebaju za nastavak lige da bi ostvarili svoj primarni cilj ostanak u ligi. Sad, kakav će rezultat biti, vidjet ćemo. Igrači su zdravi i spremni za tu utakmicu? Pa to je najbitnije, za sada su svi zdravi. Pred te utakmice koje igramo u srijedu u Splitu, imamo još Cibonu u 12 sati u subotu, tako da i nadam se da će i nakon te utakmice i dalje biti sve zdravi i spremni za utakmicu, puni samopouzdanja kako su u ovom trenutku. Završila je još jedna emisija Školska liga. Gledajte nas i sljedeći tjedan kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta. A do tada, pozdrav od ekipe emisije Školska liga.